Pa ima jedan zanimljiv podatak, a to je da je nas u 10 godina u Hrvatskoj skoro 400 tisuća manje, vjerovatno do danas i pola milijuna manje, i onda koji je odgovor na to? Osnovat ćemo još jedno ministarstvo, pa makar se ono zvalo i ministarstvo demografije. Dakle, jedna od najvećih vlada po broju ministarstava postaće još veća, jer je potrebno zadovoljiti apetite i zahtjeve za foteljama raznih koalicijskih partnera. I u konačnici sve se svodi na to. U ovih nekoliko dana pregovora mi nismo čuli gotovo niti jednu riječ o programima, osim dvije. Jedna, povećat će se plaće, drugo, uskratit će se financiranje jednom tjedniku jedne nacionalne manjine. I to je sva politika o kojoj se u ovih zadnjih dva dana razgovaralo. Kad se podvuče crta, sramota.